Svaki trošak i svaki rashod mora ići preko posebnog računa. Samo bi nadopunila Džabira kada govorimo o ovim izvješćima koja te propisuje pravilnikom ministar financija. To se radi o više izvješća, jer i sva ta izvješća moraju biti detaljna. Prvo izvješće o donacijama, pa izvješće o troškovima i rashodima, a isto tako posebno, Gongu je to bilo posebno interesantno, izvješće o cijeni i ostvarenom popustu u medijskom oglašavanju kampanja. Tako da su to tri elementa koja moraju sadržavati vrlo iscrpne i detaljne podatke. Imamo vrlo sličnu zakonsku regulativu sa jednom velikom razlikom, da u Hrvatskoj državni DIP zaista provodi nadzor financiranja kampanja. Kroz poseban račun, kroz 3 izvješća preliminarna koja trebaju dostavljati se prije izbora, kroz završni financijski izvještaj o financiranju kampanje koji se podnosi 30 dana nakon izbora i nakon 60 dana od objave konačnih službenih rezultata izbora DIP ide sa izvješćem o nadzoru. Prema tome, mi doista provodimo efikasnu kontrolu nadzora. Problem je što u Makedoniji izvješća se isto tako podnose, ali DIK ne ulazi u sadržaj tih rješenja, nego ih samo prosljeđuje na javnu objavu. I to je zamjerka. Što se tiče doniranja, donacija, mislim da ste spomenuli da osobe nisu ni znale da doniraju, jel tako? Mi smo takve isto situacije imali, međutim, upravo Državno izborno povjerenstvo je izbornim sudionicima posebno naglašavalo da kod svake uplaćene donacije je politička stranka, odnosno izborni sudionik, dužan izdati potvrdu o primljenoj donaciji. Dakle, te potvrde o primljenim donacijama su sastavni dio izvješća o donacijama. Koliko je to moguće, garancija da nije došlo do manipulacije određenog sa podacima i iznosima određenog donatora. Još bi nešto htjela reći, a ne teoretizirati, ali doista velika rasprava u europskim krugovima na temu financiranja kampanja vodila se upravo o ovome što je Džabir malo prije govorio, donacije od fizičkih osoba i donacije od pravnih osoba. Određene zemlje europskog kruga zapravo smatraju da se kampanja ne smije financirati novcem pravnih osoba, nego pojedinačnim uplatama fizičkih osoba, jer je to jedino čisti novac.